okupljanja i druženja na kraju kalendarske godine u općini Hadžić su postala već i tradicionalna. Ovo je prilika da razgovaramo jedni sa drugima, ali i da sumiramo rezultate ostvarene u ovoj godini. Mi smo ovdje predstavnici građana i to povjerenje trebamo opravdati. Općinsko vijeće Hadžić je tokom 2017. godine održalo ukupno 10 redovnih sjednica. Na sjednicama su razmatrani materijali planirani programom rada Općinskog vijeća Hadžić. Osim redovnih sjednica održane su još svečana sjednica povodom obilježavanja 1. i 6. marta, kao i svečana akademija povodom 25. novembra Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Tematskih i vanrednih sjednica nije bilo. Godina 2017. je bila posebno značajna u radu vijeća jer su usvojena dva važna dokumenta za daljni razvoj općine Hadžići, a to je strategija razvoja općine Hadžić za period 2017-2021. godina i strategija za mlade općine Hadžić za period 2017-2020. godina. Komisije vijeća su svaka u okviru svog djelovanja rada dali značajan doprinos u pripremi sjednica vijeća. 14 radnih tijela vijeća održalo je ukupno 38 sjednica. Obuka za vijećnike i vijećnice, naravno općinskog vijeća Hadžići, šta vijećnici treba da znaju o lokalnoj samoupravi, bila je odlična prilika da se vijećnici bolje upoznaju sa procesom rada na lokalnom nivou. Općinsko vijeće Hadžić je usvojilo i odluku o izmjenama i dopunama poslovnika Općinskog vijeća Hadžići, kojom se značajno pravno definiraju rad i organizacija Općinskog vijeća. Također, vijećnici su usvojili odluku o verifikaciji mandata izbornih članova savjetima mjesnih zajednica u općini Hadžići za mandatni saziv 2017-2021. godina. Posebno je važno istaći usvajanje budžeta općine Hadžići za 2018. godinu te regulacionog plana poslovna zona Hadžić. Budžetom općine Hadžići za 2018. godinu općina nastavlja trasirati uspješan put stabilne poslovne sredine i pokazuje dobro planirane ekonomske pokazatelje koji se u konačnoj realizaciji ostvaruju u zavidnim procentima. Usvajanje regulacionog plana privredna zona Hadžići, proizvodno-prodajne skladišne zone, utvrđuju se izvrsni uslovi za razvoj privrede na području općine Hadžići i za zapošljavanje stanovništva. Općinsko vijeće Hadžići je tako u 2017. godini skoro u potpunosti realizovalo svoj program rada, poštujući nadležnosti utvrđene zakonom i statutom općine Hadžić. Ovom prilikom moram istaći tradicionalnu dobru saradnju i dobre odnose općinskog vijeća, općinskog načelnika i svih općinskih službi. U novoj godini se nadam još većem poslovnom i svakom uspjehu naše općine. Zdravlje, radost, lični poslovni napredak te poročna sreća neka nas sve prati u 2018. godini. Nadam se da ćemo i dalje zajedničkim snagama biti nosioci pozitivnih procesa i prosperiteta općine Hadžić. Poštovani prijatelji, vama i svim građanima općine Hadžići želim puno sreće i zdravlja u 2018. godini.